Od svih novo pridošlih zemalja članica Saveza, Hrvatska vojska je jedina koja se uspjela za 3,5 godine u potpunosti integrirati u NATO savez i to smatram velikim postignućem Hrvatske vojske. Također, ono što bih ja želio naglasiti kao posebno značajno, jeste da smo uspostavili novi sustav školovanja i da smo posvetili punu pozornost ljudima. Mi smo novi sustav školovanja uspostavili tako da je to nova, moderna vojna akademija integrirana u sveučilišnu zajednicu. Ti ljudi koji danas školuju se po vojnim programima i oni će voditi Hrvatsku vojsku i poslije 2050. godine. To je naše bogatstvo, to su naši kadeti, njih ste mogli vidjeti na mimohodu, kako oni dostojanstveno predstavljaju Hrvatsku vojsku i kako su sposobni odgovoriti izazovima budućnosti. Ponosan sam što smo uspjeli sačuvati Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, odnosno borbenu komponentu Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Bez borbene komponente Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, bez borbenih aviona, mi ne bismo imali Hrvatsko ratno zrakoplovstvo kao grad. Ponosan sam i zbog toga što su naši ljudi sa svojim sposobnostima, svojim znanjem demontirali rakete RBS-15, što smo prvi puta lansirali rakete RBS-15 sa obalne bitnice, što smo lansirali rakete sa brodova, čime smo Hrvatsku ratnu mornaricu sa vježbama koje su proveli sa vojnim gađanjem postavili da bude Hrvatska ratna mornarica, a ne da se pretvori u obalnu stražu. Također, ponosan sam što smo organizirali Hrvatsku kopnenu vojsku. U tijeku mog mandata mi su zaprimili 126 patnje, 212 borbenih oklopnih vozila u pomoći Sjedinjenih Država. Tako da Hrvatska kopnena vojska za sigurno je najmodernija kopnena vojska u susjedstvu. Hrvatska kopnena vojska sa ostalim dijelovima oružanih snaga i najsposobnija vojska sprovoditi složene vježbe i odgovoriti na složene izazove. Mi smo to pokazali sa vježbom Združena snaga kad smo proveli vježbu u sve 4 dimenzije djelovanja. Znači na kopnu, zraku, moru i u cyber prostoru. To nijedna vojska u susjedstvu nije sposobna odraditi. Nijedna vojska ne može odraditi blisku zračnu potporu i imati djelovanje u cyber prostoru istovremeno. To pokazuje da je Hrvatska kopnena vojska i Hrvatska vojska cjelokupna izrasla u respektabilnu vojnu silu na koju hrvatski narod može biti ponosan. Ponosan sam i zbog toga što u proteklih 5 godina preko 4000 hrvatskih vojnika ponosno služilo diljem svijeta operacijama potpore miru i u svim tim operacijama potpore miru pronosilo slavu nepobjedivog i humanog hrvatskog vojnika. U svim tim operacijama, hvala Bogu, nismo imali stradalih pripadnika, što je također jedan izuzetak operacija potpore miru i vjerojatno smo jedina zemlja u NATO-u koja je sudjelovala u Afganistanu preko 13 godina, a da nismo imali stradalih. To je sve zahvaljujući tome što je hrvatski vojnik bio opremljen i osposobljen za zadaće koje su slijede pred njim. Ponosan je zbog toga što je Hrvatska ratna mornarica uspjela projecirati svoje sposobnosti na Mediteran. Uspjeli smo imati 3 broda u Mediteranu i tijekom prošle godine samo u operaciji Triton spasili smo 2600 ljudskih života koji su kretali se u muci prema Europskoj uniji, prema Europi. Također, ponosan zbog toga što je Hrvatska vojska u tom periodu koji sam zapovijedao Hrvatskom vojskom osvojila i ponos Hrvatske i turistički cvijet Hrvatske i plavu vrpcu Vjesnika, tako da svake godine Hrvatska vojska je mogla služiti na ponos svim hrvatskim građanima. Također, ponosan sam i s time što je hrvatski vojnik bio spreman spašavati hrvatskog građana i imovinu hrvatskih građana i u poplavama i požarima i u svim onim uvjetima, nepovoljnih meteoroloških uvjeta. Tako da ne postoji točka u Republici Hrvatskoj na kojoj hrvatski vojnik nije spreman doći danju i noću u svim meteorološkim uvjetima da spašava živote i imovinu hrvatskih građana. Ponosan zbog toga što smo uspostavili ponovo priču o oružanim snagama Republike Hrvatske koja će moći dograđivati naše sposobnosti za budućnost. Ja se zahvaljujem svim ministrima koji su se borili za proračun. Znam da bi bilo teško raditi u tim uvjetima jer upoređujući proteklo razdoblje, mojih 5 godina i proteklih 5 godina, proračun je bio manji za 2 milijarde i 800 milijuna kuna. Optimizirati procese, izgrađivati borbenu sposobnost oružanih snaga sa smanjenim proračunskim sredstvima je izuzetno zahtjevan posao i ja se nadam i težim i prenijet ću svoje iskustvo generalu Šodovu da je u budućnosti u ograničenim proračunskim sredstvima optimizirano pristupi izgradnje naših sposobnosti.